Dobar dan, danas sam sa... Dijana Beneta. Ok, u kojoj ste sekciji kongresa sudjelovali s vašim izlaganjem? Konzervacija, ekologija i zaštita prirode. Jako veliki naziv, ali to je osebujno područje, ali prvenstveno je fokusirano na ekologiju i zaštitu prirode. Ok, a možete li mi ukratko opisati vaše područje koje istražujete? Pa, s obzirom da radim kao zoolog u Zoološkom vrtu grada Zagreba, definitivno se fokusiram na jednu određenu vrstu koja je naš prirodno stanište u Hrvatskoj, znači autohtona vrsta i koja je naš endem i relikt. Radi se o jednoj vrsti koja je jako skrivena i htjela bi poznati naše kolege sa tom vrstom i obogatiti njihovo znanje ili ih tek trenutno poznati. Radi se o dinarskom voluharu, htjela bi raditi nešto malo na zaštiti. Super. Što želite istražiti u svojoj budućnosti? Postoji li nešto što vas interesira da biste htjeli istražiti? Ok, definitivno ono što bih ja htjela istražiti, što moj fokus istraživanja je dobrobit životinja. Znači zapravo na koji način držimo životinje, kako obogatiti njihov životni prostor i kako im poboljšati njihove uvjete. To je naravno vezano za moj rad i htjela bi se više fokusirati na to i radim na tome, tako da tu je toliko široko područje, možete djelovati na dobrobit životinja kako iznutra, tako i izvana. Da. A isto tako pitanje, postoji li neko istraživanje u vašoj karijeri koje vas je baš istinski iznenadilo? Baš specifično istraživanje ili općenito? Općenito. Ok, rad sa životinjama je fascinantan svakog dana, znači to vam ne mogu opisati. Svaki dan naučim nešto novo. Ja sam tako sretna zato što imam priliku raditi s njima i jednostavno one vas toliko obogate, to je terapeutski učinak. Znači svaki dan kad radim sa određenom vrstom ili životinjom naučiš nešto novo. Znači, jednostavno određivanje spolova kod sisavaca. Može biti jednostavno, ali tako. Da, muško-žensko nema tu nekako. Ali nije. Znači, svaki dan ja moram učiti samu sebe kako odrediti spol kod sisavaca. Jer, na primjer, evo sad, nedavno smo određivali spol kod sporih lorija. Lori je primat, majmun, ili tako. Jednostavno muško-žensko. Ali postoji caka. Ženke nekada ponašaju mužake i imaju fiziološki, znači fizionomiju mogu podsjećati na mužjaka, ali tu postoji caka, moraš znati koja je. Isto tako mužjaci nekad imitiraju ženke. Tako da ako nisi baš u tome, ako baš ne zagrebeš površinu, možeš krivo odrediti spolove i može spojiti mužjake ili ženke, pa može doći do okršaja, tako da malo je onak stresno, ali zapravo jako zanimljivo i fascinantno. Evo, to je samo crtica koja je bila nedavno. Da. I jeste li možda za pitanje iz šešira? Može. Ok, dakle, funkcionira na način vi si izvučete papirić sa brojem i koji broj dobijete, to vam pitanje ja pročitam. 5. Broj 5. Vaše pitanje je kamo bi taksonomski svrstali čudovišta ispod kreveta? Definitivno relikt, zato što postoji od pamtivijeka. Definitivno invazivna vrsta, zato što invazivno dolaze znači nepoželjna vrsta koju niko ne želi. Taksonomski, pa specifično svoj rod, znači bilo bi totalno, definitivno age species, znači ništa na ovom svijetu ne bi bilo slično njima. Ok, puno vam se zahvaljujem i želim vam ugodan ostatak dana i ostatka kongresa. Vama također. Hvala vam! Evo.